Halo Veličasni. Naši svećenici odgovaraju na pitanja iz svakodnevnog vjerničkog života i prije nego ih postavite. Petkom u 8:10. Dakle, obrednik vjenčanja ne predviđa mjesto gdje bi bilo mjesto poljupca između mladenaca. Međutim, različite okolnosti, ovo kako ste rekli, i filmske, i utječu na naše današnje razmišljanje ili nešto što su možda unijeli neki drugi, možda i neke sekte ili neke druge crkve, pa onda smo mi to vidjeli ili susreli na televiziji ili možda i uživo, ne znam. Dakle, pa onda smo tu znali vidjeti kad kaže svećenik ili onaj koji već ima vjenčanje, sad smiješ poljubiti mladu, jel? Dakle, te stvari su se nekako koji uvukle u naš kršćanski obred, vjernički obred. Međutim, ponavljam, u našem obredniku ne postoji mjesto kada bismo najavili svečano da se mlada poljubi. Međutim, naravno da nakon završetka obreda i nakon potpisivanja onih potrebnih papira, dolazi vrijeme kada si ljudi ipak čestitaju. Ipak je to jedan veliki događaj i za mladence i za njihove obitelji, i onda si pristupi čestitanju. E sada, da li će to čestitanje biti u crkvi ili ispred crkve ili u dvorani gdje će biti svadba, sad to ovisi o župniku i u dogovoru s mladencima. Dakle, može biti jedno, drugo ili treće. Uglavnom, vidim da većina svećenika, pa i ja sam, nekako dopuštam da u crkvi čestitaju si taj čin sklapanja ženidbe mladenac i mladenka i da im čestitaju najbliži roditelji, braća i sestre. A svi drugi onda zamolim ih da pričekaju ispred crkve, tamo pozdrave mladence, tamo im pristupe i zamolim ih ili da to učine u dvorani gdje je svadba. Tako da ljudi su tu dosta obazrivi i slušaju i nekakav veći problem nije. Jer sada kad bi svi pristupili čestitanju u crkvi, to bi se odužilo i često puta možda za to i nema vremena ako je već sljedeće vjenčanje na redu nakon toga, pa onda razumljivo je. Ali opet, dati nekakvu priliku za čestitanje, ja sam za tu varijantu, možda će neko biti protiv toga, znači i onaj koji je protiv takve prakse nije pogriješio, jer obred, kažem, ne predviđa nigdje poljubac između mladenke i mladenca.